najbolji strijelac ovog turnira, Nikola Zizic. Nagradu Žižiću uručuje gospodinje Luštica Development. Ta firma inače zlatni sponsor finalnog turnira u tipsu.
šutevi iz daljine, raznovrsna igra Nikšić.
već napravio emisiju. Aj zdravo. A je, sad nema tu. Molim.
Imamo Nikšić. Radi. Snimam neku utakmicu. Sad snimam pa te zovem poslije, vaš? Snimam sad, zovem te poslije, jednom sat treba. Ajde. Šta radi?
좀 진짜. 자, 수위자.